Prije nego bilo koga počneš učiti ili sebe počneš učiti potisak, ovo je prvi temeljni pokret koji bi trebao savladati, ponajviše zato što većina ljudi nema dobar opseg pokreta u lopatici, ani dobru motoričku kontrolu lopatice. U pokretu ćeš obratiti pažnju na tri točke: koljeno i da je gluteus jako aktivan, prednja noga da je koljeno u visini pete, oči usmjerene ravno ispred sebe, početna pozicija će biti sa laktom prema naprijed, dok ono što čini veliku razliku je druga ruka i jaka šaka. Iz ove pozicije se puno bolje vidi da ne smiješ gubiti balans svoje lopatice, odnosno vodoravni položaj. Isto tako, zahtjev stabilizacije trbuha prema rebrima je veliki da bi lopatica imala dobro uporište odakle može producirati silu prema gore u potisku. Ako nema dobar položaj u rebrima i ako nije stabilno da se pomakne na sve strane, onda će veliko opterećenje pasti na vratnu kralježnicu, jer uvijek tijelo traži položaj gdje će se stabilizirati. Sad kad smo prošli preduvjete, primimo šipku, namjestimo se u položaj koji smo napomenuli. Iz ove pozicije prvu stvar koju ćemo raditi je gurat ćemo lopaticu prema naprijed. To je zamisli kao da lakat ide gore bez da se miče rame. I iz te pozicije gurat ćemo cijeli centar mase prema naprijed sa aktivnim gluteusom, sa ulaskom u desni kuk, sa izrazito čvrstom šakom, tako da rebra budu u vodoravnom položaju paralelno sa zdjelicom i kut u kojem ćemo doći će biti u ovisnosti o tvojoj mobilnosti ramena. Izrazito bitna stvar, zato je ovaj pokret izrazito siguran u procesu učenja i savladavanja ovog pokreta, koji je jedan od osnovnih pokreta kao što su čučanj i deadlift, što možeš pogledati u prijašnjim videima. I u onom trenutku jako bitna stvar je povratak nazad. Kad se vraćaš, nađi dobar balans sa svoju lopaticu, dobru stabilizaciju vlastitog trbuha i opet kad izlaziš van, snaga dolazi iz lopatice i završava gore. U samom procesu koncentrije se da što jače stišćeš šaku i da si sto stabilniji u svom kinetičkom lancu. Sjeti se, ovo je pokret koji treba savladati prije potiska, je li jednostavniji za mobilnost ramena. Obrati pažnju na kontaktne točke, što je koljeno, prednja noga, balans u zdjelici, stabilnost trbuha prema rebrima, isto tako koliko su ti čvrste šake kojom izvodiš pokret ili suprotna šaka da je čvrsta kroz kinetički lanac, ili kako je to unilateralni pokret, stabilnost preko trbuha je izrazito bitna da dobro pogodiš pokret. U prvoj fazi pokreta guraj lopaticom prema naprijed, imaj čvrstu šaku, izguraj taj triceps, dobru poziciju vrata, neutralno sa očima prema naprijed, čvrsta šaka, jer sjeti se, tamo gdje si najslabiji, tu će tvoj pokret pucat. Hvala ti što si bio još jednom, baci pogled na ostale videe u ovoj edukaciji biomehaničkih pokreta i nemoj zaboraviti se pretplatiti ili podijeliti ovo nekome drugome.